Dragi, mi smo sad, s tim krećemo uvijek, znači, sad ćemo svirat par pjesmica, naravno u nekom drugačijem aranžmanu akustičnom. Feel free da snimate, slikate, vjerujte smo da treba nam promocija čajnički. Hvala. A samo negdje izgleda nema lijepo. Ako izgleda, mogu izgleda nemojte. Ovo je bio naš posljednji single Slavnik, možda smo sad na svim primjerima platformama.